Pozdrav Sandra, pozdrav svim slušateljima, gledateljima u novoj epizodi podcasta. Evo, nastavljamo naš serijal o nekretninama. Bog Toni, evo, mislila sam da će ovo biti još jedna ljetna epizoda, ali izgleda je ljeto samo kod tebe u Švedskoj, dok je ovdje kod nas <laughs> vrijeme za hudice. Tako da... Ne, mi smo još u kratkim rukavima, pijamo kave na balkonima i tako tamo smo komentirali. Vidjeli u Hrvatskoj, ovaj, malo, malo ste lošije trenutno prošli, ali dobro, dok jedno me svrkne, ne, ne smrkne, drugo me ne smo komentirali prije, prije epizode. Je. Je. ja sam don, evo, baš uživala prije tjedan dana na suncu i u Badiću, a sad tražim gdje su jakne i, i zimske cipele, tako da nema druge nego snimat podcaste s tobom se družiti. Nema druge ne, nego nego se u svoju nekretninu, a zato smo i danas tu ovaj, da, da pričamo o toj temi. ovaj evo, ako niste već pogledali, baš smo bili pričali u prvoj epizodi ovog serijala o našoj osobnoj potrazi za nekretninama, razlikama Hrvatske i Švedske, pa smo da pričali o razlikama o kupnji, odnosno najmu nekretnine, je jedna od onih vječnih debata, a ostali smo dužni da pričamo malo o financiranju nekretnine, tako da evo, to će biti danas glavna tema. Prije svega treba tu napomenuti da Hrvatsko tržište je dosta i specifično, barem kada ga usporedimo e, samo za tržištima zapadnih, odnosno sjevernih zemalja Europe, gdje ipak kutikamo e, veći udio financiranja nekretnine putem kredita, e, dok u Hrvatskoj dalje, prema nekakvim statistikama kojima e, imamo pristup, od prilike pola e, transakcija dalje se događa u gotovini. znači e, jel, ljudi kupuju nekretninu u cijelosti, pa onda i slijedom toga malo tržište specifično možda ne reagira i na e, rast recimo kamatnih stopa koji je nedavno bio diljem europe e, na način da, da se cijene korigiraju toliko na tržištu ali to je su u hrvatskoj ne uopće nego su nastavile rast kao što vidimo proteklih godinu dana unatoč e, rastu kamatnih stopa ali evo e, idemo nekako sa pretpostankom da ne pričamo onima koji već imaju keš za kupovinu nekretnine oni će to napraviti jedno, vrlo relativno jednostavno i lako, nego se obraćamo prije svega publici koja će kupovati nekretninu preko kredita. Tako da, evo Sandra, ovo je, ovo je tvoje polje, pogotovo jer si tamo i u tom procesu kupovine nekretnine u Hrvatskoj, pa evo, možeš objasniti ukratko o kreditnom sposobnosti kako to izgleda pa da ja sam evo nisam tako mlada pa kupujem već po drugi put rekla bi u životu nekretninu za koju u kojoj stvarno planiram biti i živjeti tako da se stavljam nekako u kožu onih oni koji su evo puno mlađi i koji su u tom procesu iako sigurno sam nemaju nemamo iste startne pozicije i mlađima je danas puno teže ili je dosta teško ja sam čak i napisala jedan tekst na to kome je teže. Mislim da nije ni važno da se, na, da se uspoređujemo koliko samo osvijestiti da i u doba, ne znam, prije 20 i nešto godina kad sam ja kupovala, taj proces je bio jako težak jer su kamatne stope koje su tad bile, možda i financiranje bilo jedini način kupnje nekretnine kroz možda stambene kredite i e, su bile oko 8%, jel? tako da ovo što danas imamo, pričali smo već ono da je to negdje oko 4% i da je to značajno više nego što je bilo unatrag dve do tri godine i dalje je to na neki način e, povoljno, a ovo što si rekao, velik broj ljudi, a i tu su, čujemo i stranaca, jednostavno dođe s kešom, e sad uh -huh. odakle taj keš <laughs> za tako kupiti, za takve investicije, to nije naše da istražujemo, ali je činjenica isto tako da ta, takvim ljudima sigurno kamatne stope ne igraju ulogu, ali činjenica je i to da velik broj ljudi još uvijek doživljava nekretninu kao jako dobru i jedinu praktično alternativu držanju u depozitima u banci i onda to vide kao nekakvu priliku za investiranje, što je sigurno se i pokazalo možda dobrim potezom zadnjih par godina, ali vidjet ćemo jel na dugi rok je li stvarno nekretnina tako dobra investicija. Mislim, pričali smo o tome, i imat ćemo sigurno jedan podcast baš i specifično na tu temu. Ali da se vratim sad na ovaj problem koji si rekao financiranje, kreditna sposobnost. Evo podsjećam, nedavno sam pokrenula i jedan newsletter na tu temu, pa ljudi ako žele malo detaljnije pratiti, ajmo reći u kako, ono što sve treba i o čemu treba vojiti računa ako se kreće u kupnju nekretnine i oko tog financiranja, ali suština je da banke gledaju tu neku takozvanu kreditnu sposobnost. Jel? I sad velik broj banaka ima svoje osobne kriterije, ali suštinske su one vezane uz ovršni zakon koji definira nekakve minimalne uvjete koje bi neko morao ispunjavati da uopće može biti razmatran za kredit. Pa smo tako vidjeli da osobe recimo koje zarađuju i koje imaju ono primanje iznad 1000 eura minimalno za život im treba ostati 754 eura prema ovršnom zakonu. Jel? Ali ako su ta primanja ispod 1000 eura onda tek četvrtina iznosa recimo 250 eura može biti Može biti kredit, to sve ostalo naravno mora ostati, ta ostatak mora biti za život. jel. Postoje također i ograničenja na onim višim iznosima, znači ako neko ima i veća primanja od tih, opet ne može cijeli iznos se zadužiti, naravno već na je na razini 70% primanja je maksimalni iznos zaduženja. I time se nekako banke u početku vode, ali naravno tu imaju i neke svoje dodatne kriterije na koje, ovaj, koje uzimaju privo ocjeni kreditne sposobnosti. Ali evo htjela sam često pitanje je i da li samo plaća ulazi u izračun, pa evo možda da i ti pojasniš što to još eventualno neko može uračunati ili što banke obično gledaju kada gledaju ukupna primanja nekoga. Da, ovaj, evo, reću koliko je meni poznato, pa time ispraviti si ipak sad ekspert u ovoj temi, pogotovo se u tom procesu, ali nekakvi neoporezivi primici koji su dosta i česti u Hrvatskoj se u pravilu uzimaju u obzir, isto kao i nekakvi bonus i tako dalje, ali u pravilu će banke to se uzeti u obzir, kao dio primanja, dakle, za kreditnu sposobnost. Dodušno treba napomenuti da ipak moguće su to nekakve razlike jel, od banke do banke oko toga hoće li možda nekakav određeni e, dodatan prihod ili neoporezivi primitak uzet u obzir ili ne isto tako treba e, uzeti u obzir i, i trenutno nekakve obveze znači ako imamo već nekakve druge kredite možda gotovinske nenamjenske koji su nažalost vrlo popularni u hrvatskoj e, ili ne znam kredite za, e, za motorna vozila na primjer i tako dalje znači to nas se opet umanjuje kretnu sposobnost znači ove brojke koje smo bili spominjali smo pod pretpostavkom da nemamo već nekakav ovaj, kredit na sebi jel, nego da, da uzimamo onako e, jel prvi, prvi kredit na, na naše ime tako da evo e, to je onako najkraće time sandra dopuni ako sam šta tu zaboravio pa ne, mislim, dosta je to često pitanje i očito je da svaka banka propisuje neka svoja pravila, zato je dobro ih obići nekoliko. I o tome ćemo malo pričati u jednom od sljedećih podcasta, jel' kako šopingirati praktično za najpovoljniji kredit, a onda su i ti kriteriji, ja bih rekla, fleksibilniji kada malo, kada dođete sa više ponuda kod, kod možda svoje matične banke i tražite kredit. Ali suštinski ono ako bi podvukli crtu, rekli bi sva, sva primanja koja imate će se uzeti u obzir, minus svi krediti koje imate, znači tako da je to dosta važno. Tako je, da, iduća tema je možda krediti na anuitete ili rate, onako u žargonu, kad kažemo kolika ti je rata kredita, ali u velikoj većini slučajeva to nije zapravo rata, nego anuitet. Znači, ako odplaćujemo kredit u fiksnim mjesečnim iznosima, dakle svaki mjesec na isto, taj iznos koji plaćamo, to je onda zapravo anuitet. E sad, koja je razlika između anuiteta i rate, e, dakle osim samog modaliteta otplate, e, bitno je da, da znamo kad plaćamo kredit na anuitete, što je velika većina kredita u Hrvatskoj, plaćamo više e, kamate iz početka, manje glavnice ja? i onda se to sa vremenom mijenja. Dakle, isti iznos svaki mjesec, ali unutar tog iznosa, recimo ne znam da je 500 eura, na primjer, e, mjesečni anuitet, ali ja? možda ćemo plaćati 400 i nešto eura recimo kamat iz početka, ostata glavnice, pa će to taj udio kamate će se smanjivati udio glavnice će se povećavati znači u tih istih 500 eura mjesečno jel kroz vrijeme otplate kredita dok recimo kod otplate e, na rate otplaćujemo e, isti iznos glavnice svaki mjesec jel ali udio e, e, kamate koje otplaćujemo se smanjuje znači onda nam možda prva mjesečna rata kredita za isti iznos recimo jel pod istim uvjetima dakle istim kamatnim stopama ako smo uzeli na rate Prvi mjesečni iznos, dakle prva rata će nam biti viša nego prvi anuitet, kao da smo uzeli kreditna anuitet. Dakle, možda neće biti onih 500 eura, možda će biti ne znam, 650 jel bubam sad brojke e, bez zvezde, ali znači bit će vrlo vjerojatno više, jel? ali će nam, znači udio glavnice će biti isti u svakom mjesečnom obroku koji plaćamo, samo će se umanjivati. E, Iznos, iznos, kamate koji plaćamo. Tako da, najkraće rečeno, otplatom kredita na rate možemo značajno uštediti. Ali zašto? Zato što ranije otplaćamo više glavnice. Dakle, ne damo jednostavno tom efektu kamate na kamatu ali kod, kod, kredita dođe toliko do izražaja kao da smo uzeli kredit na anuitet. Tako da, kredit na rate u, u pravilu je povoljniji. To mogu biti značajne uštede, najviše ovise naravno i o kamati i o nekakvom roku, roku otplate i naravno apsolutnom iznosu kredita, tako da mogu dosta varirati, ali u pravilu to se radi o tisućama eura, negdje i desecima tisuća eura koji se mogu štetiti tako nečemu, ali onda opet imamo taj nedostatak da možda nismo kreditno sposobni da uzmemo kredit e, na, na rate, u odnosu kredit na anuitete. Zašto? Baš zato što smo rekli da na onaj prvi mjesečni obrok, jel prva rata, će nam biti viša i onda možda nismo kreditno sposobni za tako nešto. Evo, ne znam kao ti, Sandra, vidiš tu prednosti i nedostatke jednog i drugog modela odplate. Pa prije svega mislim da je to što si sad zadnje rekao glavni razlog zašto ljudi se ne odlučuju na otplatu na rate je upravo to je taj faktor kreditne sposobnosti gdje su ograničeni sa, tom, sa svojim primanjima, ali definitivno tko može svakako bi preporučili taj model, pogotovo se ljudi iznenade e, unatrag par godina kako je bio jedan povoljan period za one koji su ranije uzimali kredite da eventualno refinanciraju svoja dugovanja po nižim kamatnim stopama. Jednostavno su se iznenadili znači u toj nekoj otplati kredita na anuitete su zapravo primijetili da im je jako još uvijek visok udio glavnice. A upravo iz ovog razloga što si rekao je, da se jako mali iznos kamate u početku nekog otplate kredita otplaćuje u tom modelu. A u ovom modelu otplate na rate zapravo iznos glavnice koji se otplaćuje značajno veći u odnosu na ovu prvu varijantu i onda tu ljudi generalno evo i kad dođe nekakav potencijalno period refinanciranja su boljoj poziciji su otplatili u načelu veći iznos kredita. Tako da ako je ikako moguće, svakako bi evo ja vjerujem i ti ja preporučili ljudima da krenu u takav, takav oblik otplate. Ja sam evo iz istog razloga koji većina ljudi kad sam uzimala svoj prvi kredit za stan uzela otplatu na, na anuitete ali sam jako jako agresivno otplaćivala u vrlo kratkom roku jel kao što sam rekla kamata je bila u doba ugovaranja oko 8% posto i meni je bilo ne nije bilo te investicije koja bi mi vratila takve prinose tako da jedina opcija mi je bila što agresivnija otplata duga znači praktično je osam posto zarade mislim da je svima jasno šta to znači da je to teško na, na, nekim tržištima kapitala i danas dobiti, a onda je to sa, praktično sa, sva moja zarada i sva dodatna zarada je išla upravo u takve, da, u takve tamo sam da. ti reći, imala si pristup ovaj, investiciji koja ti daje praktički 8% ovaj, prinosa, gotovo sigurno, dakle, ranije otplata da. kredita. Ovaj, to ono kažem pod navodnike, jel, ako nije to točno 8%, jel, moram uzeti u obzir i, i naravno taj modalitet otplate i tako dalje, ali definitivno mislim da to smo pričali bili možda i na prijašnjim podcastima, to se i ti i ja slažemo ako nam ta e, kamatna stopa na kredite iznosi oko nekakvih četiri posto ili više u pravilu jel, se više isplati možda malo ranije otplatiti kredit nego tu nekakvu razliku investirati jel zašto zato što je ovdje sigurna ušteda opet jel kod, kod ranije otplate kredita na, na tržištu kapitala ništa nije sigurno barem ne na, na kratki rok pogotovo da pa me, nekako se držimo ja osobno nekako 4% mi je već granica pet svakako znači ono mm. idemo u, radije u otplatu kredita nego kalkulirati sa nekim dodatnim investiranjem kroz koje ćemo možda nešto zarađivati mm. a u doba kad sam ja to radila niti je bilo ETF-ova, niti je bilo takvih prilika jel tako da uopće mm. nije bilo ni dileme e, ovo što je zanimljivo možda da tu odmah spomenemo i tu neku razliku između fiksne i varijabilne kamate e, sve donedavno a i u doba kad sam ja ugovarala, što je meni bio svojevrstan spas, jel? jer je kamata je bila variabilna od tih 8%, pa kako su kamatne stope padale, a moja se primanja isto tako povećavala, meni je sve lakše bilo otplaćivati taj kredit, jer se, jel se e, i rata, znači, odnosno, pardon, jer se kako se kamata smanjivala, tako se smanjivala i moja, e, moja anuitet. I... E, tako da je na kraju meni to bilo puno lakše otplatiti nego u doba kada sam ugovarala sve nekako kroz život je i taj trend pada kamatni stopa igra u moju korist. E sad, mm. zadnjih par godina se zapravo do, odigralo suprotno, jel, ljudi koji su imali niske kamatne stope ugovorene na stambene kredite došlo je do svoje rasta, sva sreća kod nas nije toliko raslo kao negdje vani, ali si do unatrag tri godine možda ugo, mogao ugovoriti stambeni kredit za negdje dva, eventualno nešto dva i posto sad mi pričamo o efektivnoj kamatnoj stopi između četir, preko četiri znači a možda bliže e, pet posto e, tako da ono što smo ti i ja primijetili isto tako da evo prije podkasta smo pogledali informativnu listu koju složila HMB, gdje možete zapravo svakom trenu pogledati ono najaktualnije što banke nude ne samo za stambene kredite i tamo, ćemo, tamo smo primijetili da više uopće nema u ponudi kredita sa variabilnom kamatom, što znači da vam danas banka želi praktično vas zalokati jel za nekakav taj određeni period otplate. Sad jel to 10, 15, 20 ili 30 godina po nekakvoj fiksnoj kamatnoj stopi. I upravo je to nekakva, ajmo reći, ključna razlika, je li taj trend što su naša očekivanja, da li će kamatne stope ići prema gore ili dolje, nekako mi sada mislimo da bi, da bi se ako ništa drugo po onome što se vidi, da se događa u svijetu, kamatne stope trebale ići prema dolje. E sad, je pitanje kolikom brzinom će doći to i kod nas. Jer kod nas, kao što smo rekli, u par navrata nije bio tako značajanskog. Pa ja vjerujem da će banke još uvijek kalkulirati s tim da zadrže velik broj klijenata još na ovim stopama i da će teško ići u neko ajmo reći brže smanjivanje postojećih kamatnih stopa ali da bi se ono trebalo dogoditi to će, to će biti meni osobno mislim gotovo sigurno samo je pitanje je li to za šest ili mjeseci ili godinu dana jednostavno neki, neki će se pritisak u tom smjeru morati dogoditi tako je da to je trend koji vidimo svugdje po Europi, dakle te referentne kamatne stope padaju, pa bi slijedom toga trebale padati kamate na kredite. Oče, si rekla trenutno na tržištu barem prema toj informativnoj listi možemo je možda i linkati isto u opisu epizode, ali koga zanima da, da pogleda. Dakle, variabilnih stopa nema. Fiksne stope već danas vidimo da kod velike većine banaka su iznad 4%, negdje su iznad i 5%, negdje čak i iznad 6%, ali opet možda treba uzeti ovaj, tu listu, E, baš nekako kako je samo ime govori e, informativna lista jel? znači e, to nisu ono možda stvarni jel? postoci koje možemo dobiti u banka, možda možemo ispregovarati i nešto bolje jel pogotovo ako imamo više ponuda banaka ili možda koristimo nekako kreditnog posrednika o tome ćemo možda više u idućim epizodama tako da e, ne ulazimo sad tu u nekakve e, detalje ali možda što treba spomenuti isto na ovu temu je razlika između nominalne i efektivne kamatne stope onako često kad idemo neke reklame za kredite, bilo to stambeni, bilo to nenamjenski, onako bude velikim slojima, ne znam, kamatna stopa tolika je tolika, onda na malim slojima, ali zakon nam treba poveća, ali bude efektivna kamatna stopa koja je naravno viša. I obavezna, obavezna, zvijezdica uz tu brojku koja je gore na... <laughs> da, da. <laughs> tako da dole svakako čitajte ovo što sad da, da, da. priča. Ja. Uvijek ovaj zvijezdicu, uvijek čitajte dole sve što piše kraj zvijezdice, to je inače ovaj, do, dobro pravilo, tako da najkraće rečeno efektivna kamatna stopa uzima u obzir i sve nekakve dodatne troškove, troško obrade kredita i tako dalje koje možemo imati, tako da možemo reći da je efektivna zapravo ta stvarna kamatna stopa koju ćemo plaćati, tako da nominalna ovaj, nije toliko ni bitna, dakle, onako, najkraće rečeno gledajmo, uvijek efektivno. Jel? Da, i to je, mislim da je ova HMB-ova lista upravo i, i, i takve kamate izlistala, ali ono što je rekao mm. toni treba jednostavno tražiti više ponuda i ne, nije dobro samo se kod, pokucati samo jednoj banci na vrata, ali možete dosta uštedjeti, tako sam i ja radila u doba, i kad sam ugovarala, u doba kada sam refinancirala svoj kredit i velike su prili, prilično razlike. Ono što bi još tu dodala evo, Evo, nismo spomenuli, je ta nekakav rang. kredita, odnosno novaca koje možete dobiti ovisno o nekoj visini plaće. Pa evo, nedavno sam i o tome pisala u newsletteru, pa mislim da nije loše da malo osvijestimo koji su to iznosi. Naravno, krediti ljude uzimaju, ono, po mom sudu idealno bi bilo od 10 do 15 godina, međutim upravo iz ovih svih navedenih razloga jel, da je to prilično opterećenje za kućni budžet, a i ja bih rekla je dosta ulogu treba odigrati i ta visina kamate, ne je koliko godina ćete zapravo otplaćivati kredit pa ako ste u prilici ja bi svakako nekako preferirala uz kad su više kamatne stope na tržištu da se kredit otplati u što je kraćem mogućem roku naravno kad je onda bio po nekih dva posto ja se čak možda ne bi ni li, li, li bila uzeti kredit na 30 godina, jel, jer se jer je dva posto kamata otprilike na razini nekakve inflacije godišnje e, tako da tu ima ono dosta faktora e, generalno su stambeni krediti obično najjeft jeftiniji oblik zaduživanja jel kad pogledate one gotovinske potrošačke to stvarno i ti ja kažemo svima da se što ako ikako moguće klone takvih oblika zaduživanja mm -hmm. pogotovo za neke potrošačke svrhe a stambeni kredit mislim da imaju svoju ulogu u tom dijelu gdje e, naprosto nam ono pomažu da, da da uštedimo na nekakvom stanovanju jel na dugi rok i postanemo vlasnici te nekretnine koju odplaćujemo. e sad naravno ono nisu neograničeni ti iznosi kredita koje možemo dobiti u bankama i po ovoj zadnjoj analizi koju sam dobila radilo se o kreditima koji su se mogli ugovarati uz nekakvu prosječnu stopu, zadnjih nekih 12 mjeseci, bilo oko 3,73%, što znači je nešto niže od ovoga što danas smo vam pročitali da se nudi efektivno po bankama, što ne znači da se ne mogu naći možda još na tržištu i ovakve, ovakvi uvjeti, ali ajmo reći za neke osobu ili kućanstvo koje ima tisuću eura primanja, neto primanja, kredit na 30 godina maksimalni koji može dobiti je oko 50 i nešto tisuća eura. Dok osoba koja ili kućanstvo koje zarađuje oko 2000 eura je iznos na 30 godina 270 tisuća eura, je mm -hmm. otprilike Tako da je to ono velika razlika, naravno, primanja su ključni, ključni faktor. Najkraći rok otplate od 15 godina, recimo za osobu od 1000 eura je to nekih 34 tek eura može dobiti dok recimo osoba koja zarađuje 2000 eura neto bi mogla dobiti kredit od nekih 170.000 tisuća eura. Sad to je naravno promjenjivo i nemojte me držati za ove brojke, ali čisto da dobijete neki okvir o kojim se tu ciframa radi i sad uzevši ovo što smo pričali da potencijalno može doći do eventualnog pada kamatnih stopa, da sve ide ka tome, jel? na svjetskim tržištima se to već događa. Ono što se kontraefekt može dogoditi, a što ćemo ti i ja, nadam se, u skorom webinaru sa jednim od naših budućih gostiju i komentirati je hoće li sad to eventualno taj trend pada kamatnih stopa ponovno dovesti do novog rasta cijena nekretnina jel jel onda jeftinije zaduživanje daje širu mogućnost većem broju ljudi da investira jel iako smo rekli u hrvatskoj je to tek 50% posto jer ovi, ovi koji dođu s kešom njih, njih baš boli briga jel šta se događa na tržištu no. eh, kamata dok ali je i velik broj ono mlade ekipe eh, sigurna sam da će sa veseljem dočekat niže kamatne stope e eh, sad sigurno im neće biti drago a ako su čekali eventualnu kupnju nekretnine upravo iz tog razloga a on ne nastave svoj rast, ali evo, to bi da, onda, onda je zapravo ključno pitanje hoće li doći do neke veće ponude kredita, tojest pardon stanova na tržištu, hmm. pa će onda eventualno i samim tim veća ponuda možda doći dovesti do neke korekcije cijena. Evo ne znam šta ti misliš, pričamo dosta da. o tome već zadnjih par podcasta. Pa pričamo, da, ovaj, možda najbolje je da to ostavimo stručnjacima, to je kao najavu tog nekakvog webinara, ali po meni mislim da to neće nešto značajno utjecati na tržište nekretnina, ako smo već rekli jel, da rast kamatnih stopa nije značajno nešto utjecao na, na cijena, da pojače cijene su nastavile s rastom jel, pod e, pritiskom nekakvih drugih faktora o kojima smo pričali već puno puta, tako da po meni neće to napraviti nekakvu veliku razliku na tržištu, na tržištu nekretnina. Ali evo, vidjet ćemo šta kažu eksperti na, na tu temu na e, webinaru koji nam vrlo brzo e, dolazi. Ali možda još jedna stvar koja se dobro veže na ovo što si rekla, u odnosu na to koliku plaću imamo mi, odnosno, jel možda kućanstvo za kupovinu nekretnine je E, bismo li trebali uzeti maksimalno moguće jel, e, veliku nekretninu, odnosno skupu nekretninu koliko možemo, jel, znači sama činjenica da nešto možemo, e, da možemo uzeti nekakav kredit, ne znači da moramo ići do tog budžeta, jel, to smo i pričali tamo prije smo počeli snimat nekako se ljudi e, ponekad uhvate jel, i, i, u tu zamku, jel, da onako, idemo se maksimalno zadužiti koliko možemo, samo zato što mogu, jednostavno treba gledati možda nekakve svoje e, trenutne, e, Potrebe, jel, životne prije svega, isto tako vidim tu i nekako dosta veliku razliku u mentalitetu između recimo Hrvatske i Švedske gdje sad živim, jel, u Švedskoj se ono nekretnina ne kupuje do kraja života, nego se onako kupuje za trenutnu životnu situaciju, mentalno idućih 4, 5, 6 godina, jel, pa onda ćemo vidjeti, onda ćemo napraviti opet e, računicu, jel mi potrebno nešto veće ako se širi obitelj i tako dalje, dok ono u Hrvatskoj više mentalitet, jel, kad kupuje nekretninu, onda kupuje, ono, do kraja života, to je to, ja. Tako da evo, možda zanimljivo vidite te razlike e, u mentalitetima. A i rekla bi ta manjak fleksibilnosti u nas, e, promjena posla, promjena grada, promjena jel, okruženja, to je dosta utjecalo na to da ljudi gledaju se jako, jako dugoročno. Mm. Idealno bi svi kupili kuću na tri kata za još svoje potomke, jel, da, svi imaju, <laughs> da svi imaju mjesto za život. Ali e, da, treba se po meni voditi... E, vlastitim izračunom kreditne sposobnosti i onda tek otići u banku i pitati što je banke nude. Ljudi se često mm čak znam i ono unatrag par godina je bankar rekao pa možete vi dobiti puno više kredita pa su se onda time vodili kad su išli kupiti neki, neki stan umjesto da su došli sa nekom svojom vizijom, jel, imamo takva, takvi su nam životni planovi za to razdoblje, trebamo to i to i u kojoj mjeri je li to stan od 50 kvadrata, nemojte se dat na govori da uzmete na 100 kvadrata ako vam to neće trebati, jel, pogotovo ako ste, e, zašto, zato što e, u redu je naravno to ako imate pored toga još nova pa možete i, i pobrinuti se za neke druge životne ciljeve, ali obično kod nas je nekretnina i njeno financiranje dovoljno veliko, to jest velik udarac na, na ukupne financije obitelji da bi imali još no, dovoljno da i rade na nekim drugim ciljevima. A ono ti i ja stalno evo imali smo i serijal o mirovinama, e, napominjemo kako je potrebno jako puno i sam raditi na tome da jednog dana e, imaš ono normalan život u mirovini, zato je to zato ono mislim da se treba voditi nekakvim ono, nekakvim, ono, normalnim očekivanjima u tom smislu, ali evo, tržište je sad u zadnjih par godina odradilo i svoje, tako da niko više nije, rekla bih, ni pretjerano ambiciozan, obzirom da su cijene to takve kakve jesu. Pa je to samo tržište, ajmo reći, malo suzbilo su ta nekakva naša možda prevelika očekivanja. Da, ono što mi je polo na pamet, isto spomenuo da možda razmišljamo iz perspektive banke, isto kad gledamo uzet kredit, na što to mislim, pa recimo možda smo spominjali kredit na anuitete ili rate, nemam tu direktno iskustva, ali sam čuo dosta ljudi da puno puta se niti ne spomene kredit na rate, znači u bankama, znači ako ljudi izričito ne zatraže da bi možda htjeli dobiti ponudu, jesu li uopće sposobni dobiti kredit na rate, da bi možda banka to niti ne ponudi, jer naravno banci u interesu da da onda kredit na anuitete će više naravno zaraditi tako nekakvog kredita. Jel. Isto je ovo što ti spomenula, trenutno su kamatne stope više nego što su bile ranije, jel? sad se maho nude fiksne kamatne stope, dakle da nas baka zaključa na što je moguće dulji rok na ovim visokim kamatnim stopama, ok, možda ne možemo sad izabrati varabilnu ali možemo napraviti refinanciranje kredita, možda za godinu, dvije, tri, kad te kamatne stope nadamo se padnu, jel? tako da evo, to će nam biti neke, neke od budući, budući, tema, znači kako uopće pronaći najpovoljniji kredit, kako ga refinancirati, malo ćemo pričati o investiranju nekretnine, tako da evo, ima tu još zanimljivih tema sigurno. Da, pa evo, mislim ono što si rekao na kraju, osobni bankar nije nužno naš, vaš najbolji prijatelj. To jednostavno radi za svoju, za svoju, banku i gleda da banka najbolje prođe u tom dilu. Zato je dobro i doći na oružan informacijama, pripremljen, kao što si rekao, razumjeti razlike i pitati u ostalom takve ponude. Jel? I onda i voditi isto tako malo računa i kad ugovorite kredit, šta se događa na tržištima kapitala, da li se može i u, znači, u tom dijelu financiranja eventualne neke stvari ono refinancirati takvi krediti i, i po kojim uvjetima i ono svaki pet godina napraviti nekakav ono pregled jel gdje sam šta sam jer ono to su dugoročne obaveze a često ljudi na to zaborave ja, evo, imali smo priliku vidjeti unatrag par godina se jako lijepo moglo refinancirati postojeće kredite. Tako da ono, mi smo tu za, za to, zagovaramo tu financijsku opismenjavanje upravo iz ovih razloga, jel da vi dođete u bolje, s boljim informacijama, nego što vas tamo dočekaju oni koji, koji za vas trebaju eventualno odraditi taj posao financiranja. Dobro, ja mislim da smo rekla bih manje više obradili e, temu i ja sam ja ću vjerojatno biti u onom kampu pola pola kako, e, kako i u zadnje vrijeme donosim sve kaže ključne odluke ono ako me pitaš vjerojatno ću pola isfinancirati u kešu pola u kreditu e, ali prije toga ću naravno pogledati što što banke nude i onda odlučiti ako već do hmm. te kupnje dođe ti si koliko znam e, isfinancirao kreditom tako da si ti možda ti si realizirao Aj, ba, ono o čem ja tek pričam tako je, da. To jest, evo, 30% smo otprilike u gotovini, ostalo kredit, tu u Švedskoj su čak i malo i više još kamatne stope nego u Hrvatskoj, ali zato je tržište recimo malo se korigiralo, znači malo su pale cijene, ali zato ono što sam rekao malo prije, na ovako zapadnim, sjevernim tržištima Europe većinom se kupuje u, na kredit, jel, čak i ako se ima keša, jel, dok u Hrvatskoj ipak je obrnuta situacija što se toga tiče, tako to su neke specifičnosti, ali evo, na kraju dana najbitnije se informirati i napraviti najbolju odluku e, za nas osobno. Dobro, evo, super, hvala. Ja mislim svima da što ste nas izdržali i pratili do, do, ove zadnje minute podkasta. Ovo je treći iz serijala o nekretninama, bit će ih još jer tema je uvijek zanimljiva i pričat ćemo malo, kažem, i o tome kako išopingirati najpovoljniju ponudu. A do tada, evo, pogledajte ovo što smo snimili ranije i naš serijal o mirovinskoj štednji, pa će vam biti malo jasnije ovo sve što smo prethodno pričali. Ne znam, to ili bi ti što još dodao da zaključimo danas podcast? Evo, mislim da je dosta za danas. Držimo se joj nekakvi 20-30 minuta, tamo smo tu na, na granici, a ova tema je neprosušna, tako da još ćemo ove neke stvari obrađivati u idućima. Tako da evo, preplatite se na kanal, ako, ako već niste, pratite nas dalje i vidimo se u idućim epizodama. Pozdrav!